Majrović-Stilinović, puno ćemo se družiti ovih dana jer su organizatori ovog kongresa Hrvatska komora arhitekata i Udruženje hrvatskih arhitekata zaplanirali bogat i ozbiljan program preko dana. Meni su rekli da ćemo svi navečer biti nagrađeni, da bismo svi trebali dobro tulumariti, pa nadam se da će nam o cijelom programu i svemu skupa više i konkretnije reći najprije predsjednik Hrvatske komore arhitekata, gospodin Tomislav Ćurković, koji će vas ujedno i pozdraviti u ime organizatora. Vrlo polagani soundtrack. Rekao je, sine biraj kud ćeš poć, da lagat ćeš za novac, ubijati za moć, il vodit će te svjetlo. Sine biraj kud ćeš poć. Vodite kroz noć, to nikog nećeš pitat. Sine biraj kud ćeš poć. Zemlja vidi sve, zemlja čuje krike i sne, zemlja pamti sve, njoj se vraćaš htio ili ne. Još se sjećam oca tu ljetnu noć, rekao je, sine biraj kud ćeš poć, da će zemljom svojom hodat il puzat kao crv, to nikog nećeš pitat, to reći će ti krv. Zemlja vidi sve, zemlja čuje krike i sne, zemlja pamti sve, njoj se vraćaš htio ili ne. Zemlja tvoja je, od nje si stvoren htio ili ne. Ona pamti sve, njoj ćeš vratiti darovane sve. Zemlja pamti sve. Dobrodošli na 4. kongres hrvatskih arhitekata, poštovane kolegice i kolege, dragi prijatelji arhitekture. Ja bih na početku, prije nego što krenem sa jednim malim kratkim uvodom o naše druženje trodnevno, pozdravio naše visoke uzvanike. Prvenstveno iz Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, našu ministricu Anu Mrak-Taritaš i našu kolegicu, gospođu Anu Mrak-Taritaš. Također da se zadržim dalje u istom ministarstvu pomoćnika Davorina Oršanića, koji će nam se kasnije pridružiti u jednom od panela. Također se zahvaljujem posebno ministru turizma, gospodinu Darku Lorencinu, što je uhvatio vremena da dođe kod nas i također da sudjeluje na jednom od panela.
Ovdje su s nama i predstavnici drugih ministarstava. Gospodin Predrag Bogičević iz Ministarstva gospodarstva. I mislim da iz Ministarstva kulture ipak nemamo predstavnika, premda je bilo govora da će doći. Možda će nam se kasnije neko tijekom današnjeg dana priključiti. Također pozdravljam i naše domaćine ovdje koji su nam dosta pomogli u organizaciji ovog kongresa. Župana Osječko-baranjske županije, gospodina Vladimira Šišljagića. Te gradonačelnika grada Vukovara, gospodina Ivicu Vrkića. Osijeka, pardon. I s nama je i naš kolega, dogradonačelnik grada Osijeka, Denis Amrš. Također pozdravljam, budući da sam ja predsjednik Hrvatske komore arhitekata i moje kolege iz drugih komora graditeljskih. Ovdje su s nama predsjednik Hrvatske komore inženjera strojarstva, gospodin Luka Čarapović. I gospodin Željko Matić, predsjednik Hrvatske komore inženjera elektrotehnike. Evo, to bi bio također i sve ostale visoke uzvanike i ovo bi bio protokolarni dio, a sada nešto malo kratko kao uvod. Rekli su mi da moram biti kratak, pa onda neću previše objašnjavati ove pojmove koje se nalaze iza mojih leđa. Oni su definitivno obilježili posljednje 3 godine djelovanja arhitektonske struke. Gdje je mjesto nas arhitekata kad je u pitanju aktivizam? Da li se mi trebamo uključivati sa drugim civilnim udrugama u borbi za zajednička prava? Kakvo je mjesto pojedinca arhitekta? Da li je on običan građanin ili on ima neku posebnu ulogu? I što bi trebale zapravo biti arhitektonske institucije u svemu tome? To su sve pitanja s kojima smo se mi bavili, a vjerojatno ćemo se i baviti na ovom kongresu. EU, to je jedna nova država, ili možda bolje da upotrebimo termin zemlja, kada već toliko baratamo s tim pojmom danas, gdje ulazimo u jedan potpuno drugačiji sustav, jedan drugačiji kontekst kojim ćemo se mi svakako trebati prilagođavati, gdje ćemo konačno se suočiti, ako se već neki od nas nisu dosta suočili sa time, sa jednim tržišnom ekonomijom liberalnog kapitalizma i gdje ćemo definitivno morati redefinirati poziciju arhitektonske struke u društvenom, kulturološkom, a i ekonomskom smislu. I mislim da je to nešto što nam predstoji kao struci, da o tome moramo jako puno razmišljati. Naravno da je i legalizacija dosta obilježila. To je jedna, na neki način, moralna stigma, ali ja sam to nekako podijelio u 3 riječi. Revolucija, rezignacija, a onda potom egzistencija. Dakle, puno toga, puno različitih osjećaja arhitekti imaju kad je u pitanju legalizacija. Ali ono što nam možda u svemu tome ulijeva neku nadu i nekakvu budućnost u čemu vidimo, to je ono što piše ovdje dole, a to je sanacija. Nekako to neko moralno iskupljenje koje bi se trebalo dogoditi po pitanju legalizacije upravo vidimo u sanaciji, ali sanacija za sobom vuče i neke druge termine poput izolacije ili možda čak i nekih kirurških termina. Kada spominjemo strategiju, mislim da je dovoljno da kažemo najvažnija je strategija razvoja zemlje, a sve ostalo su izvedenice. Ali ono na što bih ja samo htio skrenuti pažnju još jednom, da to ne bi tek tako promaklo svima nama, a zapravo je jedan kontinuitet kroz sva 4 kongresa, to su arhitektonske politike. Dužnost nam je, pogotovo nama iz komore koji smo se najviše bavili sa time, od strukovnih udruga, da skrenemo pažnju na postignuća koja smo učinili upravo na arhitektonskim politikama. Dakle, listopad, studeni 2010.
izrađuju se smjernice za izradu arhitektonske politike. Jedan vrlo značajan dokument koji tada je bio naš neki interni dokument, ali definitivno smo imali vjetar u leđa od tadašnjeg resornog ministarstva. Mi smo ga izradili, on je bio podloga za niz događanja koja će se kasnije dogoditi. A to je ovaj jedan vrlo značajni trenutak potpisivanja izjave na prošlom kongresu i možda, da kažemo, centralni trenutak tog kongresa u Splitu kojeg smo održali. Tom izjavom trasirali smo put razvoju arhitektonskih politika i ja ovom prilikom još jednom zahvaljujem tadašnjoj ministrici, koja je inače bila naš uzvanik isto danas, ali nije mogla doći, gospođi Marini Matulović-Dropulić, jer bez njene pomoći definitivno ne bismo danas bili u ovom stadiju razvoja arhitektonskih politika. Kasnije su to slijedili drugi ministri, njima se isto također zahvaljujem. U ovom slučaju to je gospodin Branko Bačić, koji je osnovao radnu skupinu za izradu arhitektonskih politika, i gospodin Ivan Vrdoljak, koji je to potvrdio i nastavio. Ipak, ono što je najznačajnije dogodilo se je upravo za mandata naše današnje ministrice, i s pravom je dobila pljesak na početku, jer tada dogodio se ovaj ključni trenutak da na 64. sjednici Vlade Republike Hrvatske 29. studenog prošle godine su usvojene arhitektonske politike koje tada službeno postaju policy dokument na nivou države. Ono što je slijedilo kasnije je osnivanje radne skupine za praćenje implementacije i u realizaciji ciljeva arhitektonskih politika. Sanja mi daje znak da se moramo ubrzati, i nakon toga izdanje ove publikacije u nakladištvu istog ministarstva i komore. Večeras ćemo imati upravo prezentaciju u kazamatima ove publikacije. Sad slijedi implementacija. Ovdje su sve institucije i ministarstva koje su uključene u ovom trenutku u implementaciju. Ta implementacija, nadam se, bit će i puno šira, jer zapravo to je ideja u realizaciji arhitektonskih politika. Ovo je nešto jako važno što bih podcrtao. Dakle, u arhitektonskim politikama dobili smo dragocjeni alat kojeg možemo koristiti svi mi arhitekti individualno na nivou svakodnevnog rada, a pogotovo arhitektonske institucije. Na njega se možemo pozivati i on bi nam trebao biti vjetar u leđa u zaštiti našeg dragocjenog okoliša. I ovo je posebno isto važno naglasiti. Ova druga riječ, 10 neodvojivo povezanih tematskih područja. O mnogim od ovih područja ćemo mi progovoriti na ovom kongresu, pogotovo o društvenoj svijesti, zakonodavnom okviru. Neke od ovih tema smo i predviđali kao vrlo važne teme na ovom kongresu. Dakle, međutim, bez realizacije svih tih 10 neodvojivo međusobno povezanih tematskih cjelina, mi ne možemo govoriti o tome da ćemo implementirati arhitektonske politike. Međutim, postoji još jedan cilj koji nadam se da ćemo ga uspjeti postići, ali za njega trebamo jako veliku pomoć onih koji su puno utjecajniji od nas, a to je da taj policy dokument postane strateški dokument i da se usvoji na Hrvatskom saboru. Evo, toliko za početak sa moje strane. Zahvaljujem se na pažnji. Hvala gospodinu Ćurkoviću. U ime organizatora, druga velika udruga, naravno, Udruženje hrvatskih arhitekata, pozdravit će vas Hrvoje Hrabak. I mislim da ovaj također mikrofon radi. Ja ću raditi, ako ovaj radi, meni će biti draže na ovome. Dobro došli svi, meni je izuzetno drago da smo uspjeli i ove godine u ovakvim uvjetima koji vladaju privući toliki broj kolega na kongres, tako da
unatoč svojoj našoj bojazni u početku, ni brojčano, a ni po temama, ni po programima nije ništa slabiji od prethodnog. Podsjetio bi zapravo da ovo sve o čem je već prije mene pričao Tomo je zapravo rezultat nekoga puta ili rada na koji smo se odlučili pred 4 godine, malo više od 4 godine, da zapravo kroz ova naša udruženja, strukovne organizacije na neki način transformiramo struku. Zapravo, mi smo shvatili da je jako potrebno upravo iz razloga čistoga opstanka da izađemo iz ormara, da se prestanemo baviti isključivo sami sobom i da nam ne bude isključivo i jedini cilj taj zapravo nekakav estetski domet i da ako želimo ostavljati i dalje vidljive tragove u prostoru, moramo biti puno aktivniji. Ja vjerujem da smo u prošle 4 godine, ako ništa drugo, onda kroz, što se najbolje vjerojatno vidi kroz dokument arhitektonskih politika, ali i kroz zastupljenost u nekakvom javnom životu i medijima, da smo mi uistinu uspjeli ukinuti onaj revijalni karakter i izaći iz ormara kao neke stručne osobe od povjerenja, partneri u poslovnim pregovorima, partneri u razvoju zakonodavnog okvira i svemu onome što je zapravo potrebno za naš život. U tom smislu ovaj je kongres u prvom redu mjesto susreta, jednog susreta koji eto mi po prirodi naših poslova i po prirodi onog što srećemo na dnevnoj bazi, a na dnevnoj bazi srećemo od radnika na gradilištu do političara na najvišem nivou ili gospodarstvenika, pa onda valjda imamo i taj nekakav malo širi horizont. I zato je ovo mjesto, kongres je mjesto susreta gdje zapravo stavljamo na hrpu ljude koji se, rekao bih, žalosno rijetko sreću, a zapravo bi se trebali sretati. I ovi današnji razgovori su upravo namijenjeni toj nekakvom početku pozitivne kemije koje iniciramo mi arhitekti, ali koja se tiče i državne uprave i gospodarstvenika, a i na kraju krajeva širega građanstva. Arhitekti generalno zadnjih godina ne osjećamo se dobro, osjećamo se pritisnuto, osjećamo se ugroženo, osjećamo se izolirani svaki u te svoje male kutijice u kojima pokušavamo preživjeti i to nije dobro ni za koga. Naš posao je inače dovoljno i težak i kompleksan da bi ga zapravo obavljali pod dodatnim stresom. I ekonomska kriza postoji, ona je dobrim dijelom zaslužna da se tako osjećamo, ali ona definitivno nije jedini faktor koji utječe na to što mi radimo i kako mi radimo. U našoj zemlji ima jako puno posla, ona je vjerojatno bogatija zadacima za arhitekte od bilo koje razvijene europske zemlje. Mi ga samo trebamo otkriti. Zato je naslov Zemlja, zato što da bi ponovno izmislili sami sebe, gledamo prema nekim svojim korijenima. Dakle, osnovni cilj ovoga kongresa je možda ne da postanemo svi strašno pametni nego interno arhitektonski gledano da se ne osjećamo više tako sami i da se ne osjećamo tako ugroženo. Iz te ugroženosti onda izlazi i ta naša recentna hipersenzibilnost. Mi smo trenutno osjetljivi po svim šavovima, gdje god nas se dirne vičemo i zapravo smo se onda po pitanju legislative, odnosno tih prijedloga zakona koji su trenutno aktualni, na neki način ušančili, svi smo u nekim rovovima. I zapravo je sa te programske strane ovaj kongres moguće mjesto jednog kvantnog pomaka u tom smislu, odnosno da napravimo jednu ključnu promjenu duha i da zapravo shvatimo da smo u toj velikoj Europi, ako ne budemo svi na istoj strani, dosta ćemo loše proći. Eto, ja vas pozivam da uživate u programu i da budete čim aktivniji sudionici kongresa. Hvala.
Ako hrvatskim arhitektima nije lako, a nije lako proteklih nekoliko godina, onda bi ovaj vikend u Osijeku trebao sve to barem malo popraviti. Grad Osijek je nesebično, koliko su me obavijestili, otvorio svoja vrata suradnjom kulturnih udruga, institucija, naravno lokalnih arhitekata, svih onih koji će pomoći da ovaj vikend provedemo i kvalitativno i kvantitativno dobro i ugodno. Ja vas molim da pozdravite gradonačelnika grada Osijeka, gospodina Ivicu Vrkića. Dame i gospodo, uvijek je visina problem kod nas malih. Cijenjeni gosti, poštovani arhitekti, počašćen činjenicom što se 4. kongres hrvatskih arhitekata održava u Osijeku, sve vas na početku srdačno pozdravljam. Uistinu me nimalo ne iznenađuje današnja brojnost visokih uzvanika, među kojima se izdvajaju gospođa Anka Mrak-Taritaš, ministrica graditeljstva i prostornog uređenja, gospodin Darko Lorencin, ministar turizma i gospodin Vladimir Šišljagić, župan Osječko-baranjski. Jer spomenuti uzvanici uvjerljivo potvrđuju da su sve strukture hrvatskog društva svjesne važnosti suvremenih promišljanja struke u području arhitekture, koja nas kao umjetnost organiziranja i konstruiranja prostora određuje u onom ključnom kulturno-civilizacijskom pogledu. Hrvatska arhitektura od razdoblja predromanike do suvremenosti snažno svjedoči našu višestoljetnu pripadnost zapadnoj civilizaciji, ponajprije mediteranskom i srednjeeuropskom kulturnom krugu, koji se razvijao u otvorenosti i plodnoj interakciji s drugim kulturama. U tom pogledu ni rimska Mursa, ni današnji Osijek sa svojim barokom, klasicizmom, historicizmom nije iznimka. Civilizacije nastaju i prolaze. Naše spoznavanje prapovijesti i drevnih civilizacija ponajprije ovisi o svjesnoj čovjekovoj intervenciji u okoliš Zemlje kao planeta gdje se obitava i Zemlje kao tla koje hrani. Ti prostorni zahvati što ostavljaju trajni biljeg u mnogome određuju čovjeka kao stvaralačku vrstu koja proizlazi iz filozofskim rječnikom govoreći kreativnosti samoga bitka. Toliko mislim da 4. kongres hrvatskih arhitekata što se održava pod simboličnim nazivom Zemlja uistinu pogađa samu srž onoga čime se kao struka bavite. Zahvaljujem vam se na svim onim reprezentativnim biljezima koje ste ostavili u ovom gradu, uvjeren da dolazi vrijeme za još veća i reprezentativnija umjetnička organiziranja i konstruiranja prostora, kako u Osijeku, tako i u Hrvatskoj. Želim vam uspješan i plodonosan rad kongresa. Dobro nam došli i dobro se osjećajte u Osijeku. Hvala gospodinu Vrkiću. U Osijeku i naravno u cijeloj Osječko-baranjskoj županiji u njezino ime obratit će nam se njezin župan, gospodin Ivica Šišljagić. Izvolite. Vladimir Šišljagić, a nije iz Vukovara, da, ispričavam se. Izvolite. Evo, hvala lijepo. Pa evo na početku, dame i gospodo, dopustite mi prije svega da pozdravim ministricu Mrak-Taritaš, gospođu Mrak-Taritaš, gospodina Lorencina, ministra turizma. Iskoristiti ovu prigodu, naravno, i čestitati Svjetski dan turizma. Naravno, sve vas predstavnika ostalih ministarstava, predsjednika i udruge arhitekata i komore, ali prije svega vas arhitekte koji ste se evo okupili ovdje u Osijeku po prvi puta na 4. kongresu u kontinentalnom dijelu Hrvatske, a zadovoljstvo je tim više. Zato jer mislim da podosta problema ima ovdje u ovom dijelu Hrvatske, a koji su upravo tema i ovog kongresa. Zadovoljstvo mi je još više, na neki način je to priznanje mojim prijateljima, poznanicima, arhitektima u strukovnim udrugama, koji evo i u ovome dijelu Hrvatske daju značajan doprinos u cjelokupnoj evo ovoj vašoj struci, arhitekturi. I pretpostavljam da je i to bio razlog što ste evo, vjerujem, konsenzusom odabrali Osječko-baranjsku županiju i grad Osijek.
Želim naravno i da ovaj vaš 4. po redu kongres bude uspješan, kao što je gradonačelnik gospodin Ivica Vrkić, osječki gradonačelnik, rekao. Da on bude uspješan i siguran sam da će biti uspješan, ali da će biti i dovoljno vremena obići i još jednom pogledati arhitekturu kako Osijeka, tako i ovoga dijela Hrvatske, pa možda odete i do Vukovara i Iloka i u druge dijelove ove slavonsko-baranjske regije, da ćete vidjeti i uživati u prirodnim ljepotama, da ćete uživati naravno u nekakvim našim specifičnim jelima, vinima, isto tako u kasnim večernjim satima. Možda neće biti samo zemlja, možda bude i zemlja zrak, ali sasvim sigurno da ćete osjetiti gostoljubivost evo čovjeka, ljudi ovoga kraja i naravno taj ugodan boravak da ćemo ostati u sjećanju i da ćete nam se vrlo brzo vratiti nazad i kroz privatne posjete, obilaske, ne samo ovih naših krajeva, nego sasvim sigurno prijatelja, evo koji vas ovdje u Osijeku s radošću dočekujemo. Ja kao župan zahvaljujem vam što ste odabrali još jednom Osječko-baranjsku županiju. Zaista je zadovoljstvo evo nazočiti otvorenju 4. po redu vašeg kongresa. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Šišljagiću, isprika još jednom zbog lapsusa, ali evo lijepo isprepličemo i ovim lapsusima hrvatske gradove i hrvatsku zemlju. Jedan od ljudi kojima je zadatak da poveže hrvatske gradove u svom radu je naravno ministar turizma, gospodin Darko Lorencin. Kako će se u buduće arhitektura i turizam slagati i ispreplitati? Evo, pretpostavljam više u njegovom pozdravnom govoru, ministar turizma Darko Lorencin. Poštovana ministrice Mrak-Taritaš, uvaženi župane, gradonačelniče, dragi domaćini, dragi arhitekti i arhitektice, posebno zadovoljstvo mi je i činjenica što je i župan istaknuo, danas je Svjetski dan turizma, a ja sam ovdje u Osijeku na Kongresu arhitekata. Sama ta činjenica potvrđuje koliko želim i svi mi zajedno u Ministarstvu turizma potvrditi tu činjenicu da je arhitektura nama jedan bitan čimbenik u našem promišljanju i u strategiji, u svemu ostalom, između ostaloga generalno kad govorimo o turizmu. Ministarstvo turizma donijelo je, izradilo je strategiju razvoja turizma do 2020. godine i vrlo jasno unutra se opredijelilo i sa svojim vizijama i sa svim drugim stvarima i reklo da je osnova i polazište razvoja turizma prostor koga trebamo koristiti po načelima održivosti i kao takvog moramo ga čuvati, moramo ga zaštititi. Sa vama, sa vašim kolegama tijekom proteklih godinu, dvije dana imao sam prigodu se nalaziti nekad i na suprotnim, nekad i na istim stranama. Smatram da na ovaj način, ukoliko valoriziramo arhitekturu kao jedan a priori hrvatski proizvod, isto tako smatram da na jednu i ovakvu komunikaciju, na iskorištavanje ovog strateškog dokumenta kojeg imamo itekako zajedničkog i da turizam kao sektor koji je horizontalan, koji na sebe nadovezuje jako puno sektora, isto tako moramo reći da koristi da je i kapitalno intenzivan i da je isto tako i radno intenzivan. Dakle, i upošljava i troši veliki kapital koji je potreban za realizaciju njihovih projekata. No, međutim, turizam, za razliku od drugih horizontalnih sektora koji jesu, isto tako ima i još puno širi značaj i svakako turizam u velikoj mjeri utječe i na širu zajednicu, dakle utječe i prostorno na jedan čitav prostor, na prostorne cjeline, sa samom infrastrukturom, pojačanjem dolascima i svemu ostalom i tu je svakako još dodatno ta velika